Bosna i Hercegovina je specifična zemlja po mnogo čemu. Politika diktira većinu stvari, onih životnih. Pa tako, na primjer, dok je u nekim evropskim zemljama privilegija imati imanje na selu, kod nas to i nije tako. Baš suprotno, uspješnima se smatraju oni koji su odselili u grad. No, ovo je drugačija priča. Ovu emisiju posvetili smo selu, prednostima života na selu, prirodnim bogatstvima i miru koje samo priroda i selo pruža čovjeku. Danas vam predstavljamo Zagrađe. Mjesna zajednica Zagrađe sastoji se od tri podružnice Zagrađe, Semetiši i Halnovići. Broj domaćinstava u mjesnoj zajednici broji oko 220, negdje oko 600 članova. Selo Zagrađe od Kaknja udaljeno oko 6 km, povezano je sa asfaltnom površinom i gdje je dosta pristupačna dolazak u ovom selu. Također jedna dionica urađena prema Halinovićima, a gdje je sad važan projekat, idemo da ostatak dijela ovog završimo za Halinoviće u dužini od kilometar i gdje su novčana sredstva odobrena od općine. To financira općina. Kad u pitanju Semetiš, gore je u Semetišu završeno, što se tiče infrastrukture asfalta, to je završeno. Još ima, preostaje jedan dio najvratnije rasvjete, vodu imaju, što se tiče njih, oni su svoje projekte završili, izuzev na par mjesta još treba zaštitne ograde, ko što i na našem putu za Zagrađe. Kada u pitanju planinarski dom Bočica, dosta je značajan za ovu mjesnu zajednicu iz razloga turizma, jer sa svih strana, kako susjedni općina, tako i šire, posjećnost je na Bočici, jer sad je bolja pristupačnost terena, obnovljen je dom gdje su učešće uzeli dosta i mještani Zagrađa i Halinovića. Tako da, što se tiče gore i infrastrukture i svega pristupačnosti i samog turizma i posjete je dosta dobra, a značaj za mjesnu zajednicu Zagrađa, odnosno selo Zagrađa i Halinovići, radi bolje komunikacije i više ulaganja za ovo područje. Pa Gradina, to je stari naziv, Gradina ili Vidikovac. To što se tiče tamo isto je dosta pogodno i posjećenost, kogod dođe na Bočicu, prošeta i do Gradine, to je udaljenost negdje oko 40 minuta, gdje nema, nije uspon, neki ravan je do Gradine, a dobar pogled i dobro i zaposjeti i snimiti teren. Da bismo vam pokazali sve ljepote ovoga mjesta, u mjesnoj zajednici Zagrađe smo proveli nekoliko dana. Junska kiša okupala je selo ograđeno šumom, livade i pašnjaci bogati su travom, onom gustom, zelenom, a za sve zaslužna je, kako je ovdašnji ljudi nazivaju, upravo takozvana rodna kiša. Život u Zagrađu danas je lijep i ugodan, idiličan. Što se tiče ovdje života u Zagrađu, dosta je dobro. Narod se bavi ovdje stočarstvom, poljoprivredom, pčelarstvom. Znači, ima ovdje dosta grana i dosta dobar život. Kada u pitanju ovdje ostanak ili odlazak stanovništva, nema nešto da je odliv bio. I oni koji su otišli u grad, vraćaju se ovdje i pravi sebi vikendice ili tako nešto. Ali u zadnje vrijeme ima dosta novih sagrađenih kuća, jer kako je pristupačnost bolja, tako narod i ostaje. Jer gdje je asfalt bio završen, narod je i razmišljao o selbi, ali sada više ostaju ovdje već što odlazi.
Prema riječima imama, vjerski život u džematu Zagrađe oduvijek je bio na prvom mjestu. Radi se o jednonacionalnom selu u kojem se vjera prakticira i nikad ne ostavlja po strani. Kao dokaz te tvrdnje je i džamija stara nekoliko stotina godina, a koja je sagrađena u Zagrađu. Mještanin sam ovog džemata i na službi kao imam ovoga džemata od 2003. godine. Naš džemat čini sela Zagrađe i Halinovići. Nekada je to bio veliki džemat kada su ovome džematu pripadali i sela Zlokući, Lipnica i Semetiš. Po predajama stara je između 300 i 400 godina i kao takva jedna je od najstarijih džamija na području Međlisa islamske zajednice Kakanj. Neki Muminović, kako predaje prenosi, bio je na školovanju te po povratku sa školovanja zatražio od oca dozvolu da sagradi džamiju. Nakon što dozvoli mu otac i dobi zemlju od oca, sagradi sa mještanima džamiju i on je bio prvi imam našega džemata. Danas ovaj džemat broji nešto više od 170 članova. Imami su se tokom godina mijenjali, ali su uglavnom bili iz Zagrađa, pa je to još jedna od prednosti ovoga mjesta, jer su se džematlije i imam dobro poznavali i osjećali potrebe jedni drugih. Tako se u poslijeratnom periodu javila potreba za izgradnjom nove džamije. U kasnijem periodu od mještana službu imama vršili su još Meho efendija Karzić, Sabrija efendija Amičić i Šaban efendija Šijemić. Ta inicijativa je zaživila 2007. godine kada je Begić Lutvo donirao i uvakufio zemljište na kojem je sagrađena nova džamija. 2007. godine počela je izgradnja nove džamije i postavljen je kamen temeljac. Izgradnja džamije, hvala Allahu, brzo je tekla, tako da je 2012. godine sve bilo završeno kada je i organizovano svečano otvorenje novosagrađene džamije. Od tada vjerske aktivnosti i vjerski život odvijaju se ovdje u novosagrađenoj džamiji. Efendija ističe da je izuzetno zadovoljan vjerskim životom u ovom džematu, jer u svakom momentu može računati na pomoć džematlija kada su u pitanju bilo kakvi radovi u i oko džamije. Sretan je i zbog djece, polaznika mektepske nastave, njih ukupno 26, koji su, kako kaže, dobri učenici i na pravom putu su da postanu dobri ljudi i iskreni vjernici. U Zagrađu žive i stari zanati, pletenje brezovih metala i sepeta. Ovaj zanat od izumiranja čuva nekoliko mještana Zagrađa. Da ne bude bilo da se ja hvalim, moji sepet su stizali od Trnovaca, Kraljeve Sučeske, u Desetnike, u Dornji Kakanj, Vrtlište, Trše, Nažbilje. Halinovići su također u sastavu mjesne zajednice Zagrađe. Ovo mjesto jedno je od rijetkih koje je zadržalo pravi izvorni oblik bosanskog sela. Mahale, uski sokaci, kanati, mutvaci. Slike su koje vraćaju u neka druga vremena. Kako kažu mještani Halinovića, sretnija i bolja. No oni i danas žive neopterećeno. Dišu čist zrak, jedu zdravu hranu i daleko su od gradske užurbanosti, stresa i, kako kroz smijeh rekoše, izolovani su i od koronavirusa. Ja
Ali ovdje je vrlo lijepo, nešto na zraku smo, čisto je selo i to sve. Ali narod odlazi, a i odlazi i u grad. Ali ovdje nije teško ni da se živi, telefon ima, voda ima, put ima, još imamo asfalta da završimo možda jedno kilometar i po dva. Ja od tu koronu, ja uopšte nisam tu, ja sam na čistom zraku, ja nisam nikad ni osjetio ništa. Onda da sam još da kažem to, zdravlje mi je i moje samo, vrlo dobro, jako hvala Bogu, meni je 75 godina, da kažem 17 godina da nisam išao doktoru, to mi je tu. Ali ja sam pretežno, ja sam uvijek u pokretu, a nikad nisam da kažem ja danas sjedim 5-6 sata. Ja uvijek idem u prirodu, tu sam, zadržavam se u prirodi, vraćam se, odlazim, dolazim. Odem gor do doma, vraćam se doma, odem tamo. Imam nešto malo vikendice, tamo tu sam i tako tu se nalazim na tome terenu. Meni je lijepo, meni ne mre biti bolje. Djeca su, imam i dvije šeri udate, i ovdje su tu i blizu, a i ovdje mi sin dol što mi očišao, i ovaj kad mi očišao, ali ja ne bi ovdje doćišao. Iako se vremena mijenjaju, mještani Halinovića sretni su i zadovoljni. Kako kažu, vole selo i navikli su živjeti onako kako se nekad živjelo, ljudi sa ljudima. Nije im bitno ništa materijalno. Važna im je samo iskrena i topla ljudska riječ, opuštenost, mir i sreća. Pa tako smatraju da samo život na selu sve to može pružiti. Kada bi omladina imala posao u općini Kakanj, saglasni su mještani Halinovića, niko ne bi selio u grad i sela bi i dalje živjela kao nekada. Pa jeste kad bi bilo onaj sreće i kad bi bilo zapošljenja u opštini, recimo gdje se ona nalazimo i gdje živimo. Ako je i kako recimo onaj da ima šanse i perspektive recimo zapošljenje i to, onda bi bilo ipak drugačije, a pošto onaj slabije je to, mora i onda narod više recimo bježi, što bi rekao naš narod, ide trbuhom za kruhom i tako je. Skromni su ovo ljudi. Za život i sreću im ne treba puno, no jedna stvar ih žalosti i pomalo ljuti. Požalili su se na javni prijevoz za koji su uskraćeni jer autobus dolazi do zagrađa, pa tako mještani Halinovića moraju pješačiti nekoliko kilometara kada žele otići do Kaknje. Kažu da u autobusu bude više putnika iz Halinovića nego iz zagrađa, pa smatraju da je nelogično da nema autobusne linije za Halinoviće. Nemamo još dobro ni te komunikacije, autobuske linije i tako je. Pošto kad i trebamo ići na autobus, moramo ići u zagrađe na autobusi. Nemamo odavde autobuske linije i to nas dosta malo zafrkava i tako je. Na drugoj strani mjesne zajednice Zagrađe nalazi se selo Semetiš. Naš domaćin u ovom mjestu bio je Mirnel Hadrović. Poznat na ovom kraju, ali i u cijeloj općini Kakanj po svom entuzijazmu, napornom radu i nastojanjima da poljoprivredu i stočarstvo oživi, te da mladim ljudima svojim primjerom pokaže da se na selu može lijepo živjeti. Nalazimo se na gradilištu moje nove farme. Ja sam 2015. godine krenuo sa ovim poslom proizvodnje svježeg kravljeg mlijeka. Imao sam tada dva grla. Danas trenutno imam 21 grlo na farmi. Proširenjem obima posla se ukazala i potreba za jednim ovako modernim objektom koji će donekle ispuniti one standarde Evropske unije koje mi trenutno možemo da ispunimo. Sama investicija u ovakav jedan objekat je veoma teška, zahtjevna, znajući da u našoj državi je veoma teško doći do povoljnih kredita kada je u pitanju poljoprivreda. Podrška države ne izostaje, ali nije dovoljna onakva kakva bi trebala biti, kakva je u okruženju.
primjer, farmeri u Republici Hrvatskoj koja je nedaleko od nas imaju za 100% veću podršku poljoprivredi od nas, tako da smo mi nekonkurentni prema njima, ali eto na neki način opstajemo ipak. Život sam na selu je život u ekološki čistoj sredini, psihički mirnijoj sredini. Ima tu i nedostataka, na primjer, administracija je sva u gradovima, to nam malo oduzima vremena, svi poslovi koji bi se trebalo sklopiti mora se ići do grada, ali evo se Metiš je udalje nekih 10 minuta od grada, tako da i to ne predstavlja problem. Trenutno ovdje kod nas infrastruktura je pa gotovo urađena, sva fali još nekakvih stvari, rasvjete i tako to, ali po meni to nije neki veliki prioritet, iako ćemo nastojati u narednom periodu da se i to završi. Mladi ljudi u Semetišu, nažalost, su većina otišli trbuhom za kruhom. Ne osuđujem ih, znam kako je trenutno vrijeme i teško se odlučiti da se neko bavi poljoprivredom, ovo što sam ja krenuo u sredini u kojoj živimo, to je Bosni i Hercegovini, u ovakvom sistemu u kojem jest na neki način i ludost, ali eto vidjet ćemo dok da ćemo izdržati. Kako ocjenjuju mnogi, situacija u Bosni i Hercegovini nije povoljna i stabilna za mlade ljude. Loši politički potezi vlastodržaca prisiljavaju mladog čovjeka da napusti svoje rodno mjesto i svoju rodnu grudu. Ipak Mirnel ostaje u svojoj zemlji i u svom Semetišu, da svojim primjerom prkosi i dokaže upravo vlastima da ova zemlja ima potencijala za razvoj i perspektivnu budućnost. Kroz poljoprivredu, njegovu veliku ljubav, on se svaki dan bori sa sistemom i preprekama i uspješno ih prevazilazi. Ovako, ja sam medicinski tehničar po struci i ovo nisam nikad ni sanjao da ću raditi ovo što radim. Međutim, okolnosti se tako i poredale da sam ja krenuo, oprobao se u ovom poslu, negdje se pronašao, uložio možda preko 200.000 maraka do sad. U ovo sve, moji su nekakvi ciljevi da se ovo još više proširi, da ovo bude jedna ozbiljna farma u narednom periodu, nekako već je pozavidjeti možda i veći farmeri, odnosno i ovi iz okruženja. Hoće li uspjeti u tome, ne znam, vidjet ćemo, ali to je nekakav cilj. Teško bi se odlučio da napustim ovo, ne razmišljam dakle o tome, imao sam ja mnoge ponude da idem i vani u Evropsku uniju jer potražnja za kadrom koji ja imam završenu stručnu spremu je velika, međutim ne pronalazim se ja u zemljama regije. Mislim da je ostanak na rodnoj grudi ono nešto što bi, čemu bi svi trebali težiti. Ipak su roditelji uložili svoj život da bi nešto izgradili, neko više, neko manje, sad to pusti da to sve propadne, nije moj nekakav cilj. I ne vidim se ja u tome i preporučio bih svakom, dakle, od mladih ljudi koji na bilo koji način mogu ostati u svojoj državi, da ostanu, da grade svoju državu bez obzira na sistem onakav kakav jest, na politiku kakva jest, da mi mladi pokušamo promijeniti stanje u ovoj državi na bolje. Svi naši sagovornici, svako u svom domenu i onoliko koliko može, izabrali su da pomognu svojoj zajednici, da unaprede mjesto u kojem žive i da istaknu prednosti života na selu. Naravno, ima puno i nedostataka i razloga zbog kojih bi mnogi odustali, spakovali kofere i svoj život nastavili živjeti u nekom gradu ili van granica Bosne i Hercegovine. No oni to nisu uradili. I baš zato su oni heroji ovog vremena, jer su izabrali borbu za život na rodnoj grudi, s ciljem da svojoj djeci u amanet ostave bolje sutra i da im osiguraju sigurnu i stabilnu budućnost. I kako reče naš sagovornik Mirnel, ne smijemo dopustiti da žrtve naših predaka, koji su nama ostavili imovinu i zavičaj u amanet, budu uzaludne. S tom mišlju završavamo priču o zagrađu i životu na selu. S nadom da će vam ovi primjeri biti inspirativni i da ćemo svi zajedno možda nešto naučiti iz njih.